ruši. Ne znam ja to, to morate vi istražiti. Jel vaša poruka jučer bila prijetnja? Neki kažu da je to bila prijetnja DORH-u. Ne. To je bilo vrlo jasan, čvrst stav mene nakon 8 godina koji sam brojne krize doživio, ne u smislu ja, nego mi kao država, od potresa, ovi koji su noća spavali, odnosno stajali tamo na Markovom trgu, ti isti su vam kritizirali nas da ne znamo naći evropska sredstva za obnovu od potresa. Znate, oni su htjeli da mi organiziramo donatorsku konferenciju, ne poznaju abecedu funkcioniranja Europske unije. Kad imaš potres u državi članici, onda apliciraš na fond solidarnosti, a ne radiš donatorsku konferenciju. Kad bio potres u Albaniji koja nije članica, Unija je za Albaniju organizirala konferenciju, a mi smo tražili novac od fonda solidarnosti. Donijeli, gle čuda, 1,3 milijuna eura. Pa onda sada grad Zagreb, meni je to drag, ja sam Zagrepčanin, može i gradonačelnik, gospodin Tomašević, koji isto vidim tamo bio do ponoći, što mi je potpuno nevjerojatno, otići i otvoriti školu, ne da vam je to odavdje, gdje je moj sin i moja kćer. Meni je to drago. Ali pare koje su bile dostavljene da se ta škola obnovi, nije nabavio on. Nije nabavio grad Zagreb, nije nabavila HDZ-ovna vlada. Kao i za ovaj restauratorski zavod, kao i za ovu drugu scenu HNK, kao i za povijesni muzej na Gornjem gradu, kao i za muzej Venere, kao i za obnovu zgrada, konstrukcijsku, u centru grada, privatno. I novac i za to nalazi vlada. Zašto ovo govorim? Znači, ista vježba ovakvih, po meni, potpuno smiješnih i ispolitiziranih prosvjeda se već vidjela. A rješenje nisu donijeli ovi koji su tamo bdjeli cijelu noć, nego mi. A u vezi ovo. Dakle, moja poanta je ovdje. Onaj koji ima ove podatke, a imala ih je država, nije ih imao niko privatno, i to trebao i mogao dati vladi. I upozoriti nas na to ako je problem. Ali u čemu je keč? Ovo nije napravljeno na taj način, nego pušteno iz isključivo politizirajućih razloga, ne da bi se spriječilo izbor konkretnog kandidata, nego da bi ovakva privatna korespondencija, koja je potpuno irelevantna za njegovo imenovanje, njega diskreditirala, a nama politički naštetila. E to je zla namjera. Hoćete reći da oni hoće vas diskreditirati, namjera, da gurate čovjeka koji je prema... Ne, ne guramo ga. To je cijela pogrešna interpretacija od početka. Niko od nas nije gospodinu Turudiću rekao ajde se vi kandidirati. Gospodin se sam kandidira. Transparentnost procedure koju smo mi uveli upravo takva da se mogao kandidirati svako ko je htio. Da se kandidirao neko bolji, što bismo njega izabrali. Od ovih četvora koji su se kandidirali, on je bio najbolji. I onaj koji je znao za ovakve poruke je učinio grijeh propusta. Dakle, puno bi bilo mudrije nekome ko želi dobro državi, vladi, DORH-u ili bilo kome, ako ima nešto problematično, pa daj odmah. Daj odmah, isto kao Milanović. Pišeš mi nakon ove tri stvari, pišeš mi nakon odbora za pravosuđe, nakon intervjua u vladi, nakon plenarne rasprave, moj se savjetnik sjetio, ima nešto u vezi Turudića i Mamića iz 2015. Reci odmah. A ne tada kad hoćeš počiniti političku štetu. Dakle, mora javno shvatiti, ovdje nije bit Turudić. Ovdje je bit tajminga, puštanja zlonamjernog tih informacija medijima, ne bi li se učinila politička šteta, ne. Hvala. Pa to je ključ, pa to je jasno kao dan. Dakle, mi ne da nismo naivni, da nismo od jučer, nego ozbiljno govorimo da je to toliko štetno za hrvatsko društvo, za hrvatsku političku kulturu, za transparentnost, za dijalog, za narušavanje privatnosti ljudi, da je to sramota. Realno, ovo je jedna sramota koja meni izaziva gađenje. Da se razumije. Evo, to je to.